Ćao. Idemo da odgovaramo na pitanje za okoline. Prvo pitanje. Koji su dijelovi tijela? Dijelovi tijela: glava, trup, ruke, noge. Drugo pitanje. Zbog čega je važna čistoća tijela? Čistoća tijela je važna zbog zdravlja. Da. Idemo, treće pitanje je bilo, da vidimo. Šta spada u ličnu higijenu? U ličnu higijenu spada Šta? da perete ruke, Pranje ruku, dobro. zube, Dobro, pranje zuba. da se kupate, Dobro, da tuširamo. umivate se Može i to. i da režete nokte i da češljate kosu. Dobro, a što moramo za odjeću i obuću? Da perete obuću i da perete Odjeću. odjeću. Dobro, bravo. Koje nam je to bilo pitanje? Mislim broj 3. Da vidimo, sad ide četvrto pitanje. Nabroj pribor za higijenu. Pribor za higijenu je ogledalo, peškir, četkica, češalj i spužva. Za kupanje, dobro. Ručnik, peškir, dobro. Šta ono još bilo? Sad je od 5 pitanje. Nabroj sredstva za higijenu. Koja su sredstva? Za higijenu je kaladont, Dobro, njega možemo reći kao pasta za zube. da pasta za zube, sapun, šampun, Toalet. toalet papir. I idemo još posljednje pitanje. Koliko obroka djeca trebaju da imaju? 5. Dobro, moraš potpuni odgovor. Djeca? Djeca imaju 5 obroka. To je doručak, užina, Ručak. užina i večera. Dobro. Ne moraš pored, mogla si ti kako ti znaš, ali eto si pored. Eto. Koji su glavni, koliko imamo glavnih obroka? 3. 3. I užine su, pored toga, znači zajedno 5. Da. To je sve. Onda, Ćao. Ćao.